Ja sam Jovana Joka. Bivša sam učenica glazbene škole Ivana Matetića Ronjgova u Puli. Danas diplomirana saksofonistica i profesorica saksofona. Ako voliš glazbu, ako bi željela naučiti neki instrument, svirati, nastupati, družiti se, onda je glazbena škola svakako mjesto za tebe. Zašto baš saksofon? Upravo zbog njegove raznolikosti. Jednako je doma u klasičnoj glazbi, kao i u džezu, popu, funku. Može biti solist, možeš biti dio neke komorne skupine, kvarteta saksofona, puhačkog orkestra, big benda ili bilo kojeg benda. Uostalom, nikad ne znaš, može te glazba, kao i mene, toliko očara da na kraju postaneš profesionalni glazbenik i ponosno kažeš kako radiš najljepši posao na svijetu.